Zahvaljujem poštovani potpredsjedniče. Draga kolegice Perić, lijepo je govoriti o brojevima, silnim milijunima, prikazivati ljudima kao nešto što će oni dobiti i što ćemo mi imati koristi. No pitam vas ja, tko je u Hrvatskoj ostvarila korist od toga? 350 000 ljudi je otišlo iz Hrvatske. Novac iz fondova dobivamo uglavnom za infrastrukturu koju ćemo morati i održavati, gradovi i općine, samo pitamo odakle će ju održavati silnu infrastrukturu koju će napraviti iz tih fondova. Koliko smo radnih mjesta otvorili iskorištavajući fondove EU, vidim da oni samo služe izgleda za dnevno političke stvari, kako bi se hvalilo povukli smo ovoliko ili povukli smo onoliko. Vi ste radili, a vraga ste radili. Da ste radili ne bi Hrvatska bila na dnu po svim pokazateljima po kojima je ona danas. A Stjepan Radić prije puno godina je rekao jednu mudru izreku koja kaže ovako: jao si ga onome ko čeka kruha iz tuđe torbe, tako i nam.